Dobar dan i dobrodošli u Irenu kuhinju. Danas pripremamo voćni osvježavajući kolač. Kad smo istresli puding u drugu posudu, ostavit ćemo da se ohladi te nekoliko puta pomiješati. Sada ćemo odvojiti 70 grama maslaca. Stavimo u mikrovalnu. Mljevene kekse ćemo istresti u malo veću posudu te dodati otopljeni maslac. Ocijedimo sok od višanja. Nakon što smo šećer stavili u sok od višanja, stavimo ga da zakipi na laganoj vatri te dodamo puding od vanilije. U puding dodajemo malo margarina. Ohlađeno dodajemo u kalup. Moj današnji desert je gotov. Voćni osvježavajući kolač. Dobar tek i doviđenja!